Ajde, Ivana, možete. U Osječko-baranjskoj županiji, danas u svojstvu predsjednika HDZ-a, zajedno sa Tomom Medvedom, zamjenikom predsjednika, i Krunom Katičićem, glavnim tajnikom, našom ministricom Tramišak, došli smo dati snažnu potporu Ivanu Anušiću za još jedan mandat župana Osječko-baranjske županije, te Ivanu Radiću u kampanji za gradonačelnika grada Osijeka. Ivan Anušić je pokazao u protekle 4 godine da odlično vodi županiju, suradnji zajedno sa vladom, zajednički i ovdje u Osječko-baranjskoj županiji i u drugim slavonskim županijama realiziramo projekt Slavonija, Baranja i Srijem, koji je postao okvir i okosnica razvoja istoka Hrvatske, a Ivan Radić, naš saborski zastupnik, pokazuje ovoj kampanji rješenja i viziju, a... Pa premijer je i kao predsjednik stranke i kao premijer kontinuirano bio prisutan i u Osječko-baranjskoj županiji na istoku Hrvatske, da sada naravno ne ponavljamo sve one projekte koje smo realizirali, koje realiziramo, koji su u pripremi i koji su na neki način već gotovi kao takvi, i dijelom kroz projekt Slavonija, Baranja i Srijem. Poslije svaka potpora nam je dobro došla, ovo je bitka za Slavoniju, bitka je za grad Osijek, bitka je za Osječko-baranjsku županiju, i naravno posjet premijera i podrška premijera nam je svakako vjetar u leđa. Drago nam je da ovdje i svaki puta kada je bilo potrebito, premijer je ovdje bio došao. Ivica Matić, zatim Domovinski pokret, Vesna Čumirović i SDP.